Moram da popavite toboga i ovo da popavite i ovo i igalište. To je igalište da popavite. Lana djetinjstvo provodi tamo gdje treba, na nekom igralištu i u nekoj igri. Samostalno ima problema sa nekim ljudima koji ruše podgorička igrališta. Sad je na meti bilo Lanino. I mali Miloš ima isti problem. Ovo igralište je polomljeno i onda ne znamo kako ćemo da ga popravimo. A ovdje si igraš redovno, je li Miloš? Aha, kad lazim kod babe. I kako sad kad je sve polomljeno? Ovi stariji dolaze i sve nam slome ovo kad dođe. I ljudje se slome sve ove daške tu. Vandalizam nad dječijim igralištima u Podgorici postao je uobičajena pojava, rezignirano konstatuju u udruženju roditelji. Obnavljanje porušenog više nema nikakvu svrhu. Moramo da pokušamo naći neka druga rješenja, da uključimo građane, da uključimo policajce u zajednici, da uključimo zakon prije svega. Jer dogod postoje vandali, oni moraju biti kažnjeni. Oni dok su svjesni da ne postoji nikakav kazna za njihova djela, tačnije nedjela, neće se okaniti svega ovoga. Prije godinu Lanino i Miloševo igralište u potpunosti je obnovljeno i tako je izdržalo punu sedmicu. Od tog prvog lomljenja mobilijara do ovog posljednjeg, niko ne može izbrojati koliko je puta igralište oštećeno. Ova djeca iz srednje škole to rade i bio je lijepo sređen ovaj park, ali opet su oni došli, slomili su ove klupe, stvarno nije fin. Oni jesu bili mali i vrlo vjerovatno nisu imali prilike da se igraju na ovakvim igralištima, jer da imaju sjećanja sa ovakvih igrališta definitivno se ne bi dešavalo ovo što se sada dešava. Zato Lana i drugari mole sve koji lome njihovo igralište da ga zaobiđu, a nadležne da im ga poprave, da sjećanja na djetinjstvo ne budu ruševine, već radost igre.